Dobar dan, poštovani gledatelji. Današnjom nedjeljom ušli smo u vrijeme došašća. Vrijeme obnove i priprave za jedan od najvećih kršćanskih blagdana, Kristova rođenja. To vrijeme budi u nama nadu da život ima smisla i da spasenje dolazi po Kristu. Paljenje svijeća na vijencima podsjetnik je da bismo i mi trebali zapaliti svijeću u srcima i svakoga dana iznova paliti to svjetlo kako bi oko nas bilo više dobrote, ljubavi, pravednosti i poštenja. Došašće ili advenat vrijeme u kojem se vjernici pozivaju na promišljanje, bdjenje i molitvu kako bi spremno prepoznali Boga koji dolazi. Kada govorimo o došašću, onda moramo znati da se došašće odnosi kao vrijeme priprave na dva Božja dolaska. Onaj jedan povijesni koji se dogodio u Betlehemu i onaj drugi eschatološki koji će se dogoditi na kraju vremena, na kraju ovog svijeta i ovog postojanja. Prvi dio došašća koji traje sve do 16.12. je usmjeren prema tom drugom ili eschatološkom dolasku. Drugi dio došašća počinje 17. prosinca i traje do Badnjaka. Svojom je porukom usmjereno na povijesni Kristov dolazak koji se dogodio u Betlehemskoj špilji kada je Sin Božji postao čovjekom. U 4 tjedna koja prethode Božiću i simboliziraju 4 tisućljeća koliko je po Bibliji prošlo od stvaranja svijeta do Kristova dolaska, svakoga se jutra slave mise zornice. Duboki izričaj samoga smisla Božića, a to je biti u stanju budnosti i iščekivati to svjetlo koje dolazi od Boga. Rane mise koje imaju pokornički karakter posljednjih godina doživljavaju svojevrsnu renesansu i sve su omiljenije među vjernicima. Sve prisutni znak adventa je i vijenac četiri svijeće, koliko ima i nedjelja u došašću. Adventski vijenac ima u sebi svoju simboliku, najprije zato što je to krug ili prsten koji nema ni početka ni kraja, pa nam time nekako simbolizira vječnost. Zatim je on zelen, što nam asocira na trajnost života, to znači život koji je uvijek zelen ili koji je uvijek živ. Evo, a onda i sama svijeća koja je u tom vijencu označava svjetlo koje dolazi zapravo s Bogom. Vrijeme užurbane predblagdanske atmosfere uličnog i trgovačkog blještavila sve više potiskuje duhovnu dimenziju adventa. No ne bi trebalo zaboraviti da je u ovom vremenu ipak najvažnije razmatranje liturgijskih poruka te autentično življenje vjere, osobito kroz dijela ljubavi prema bližnjima. I papin nagovor bio je usredotočen na važnost i značenje došašća. Kršćani u svijetu moraju svjedočiti spasenje svijeta i drugačiji način življenja, poručio je Sveti Otac. U povodu Svjetskog dana prava osoba s invaliditetom, Benedikt XVI potaknuo je zakonodavce i vladare da ih štite i promiču njihovo sudjelovanje u društvenom životu. O ostalim događajima, Aldo Sinković. Praktično nepoznavanje vjere koje danas prevladava među ljudima pa i među katolicima jedan je od najvećih problema s kojima se mora suočiti crkve koje Papa Benedikt, primajući skupinu francuskih biskupa koji su došli u službeni posjet ad limina. Vjerske su zajednice umorne i slabo odgojene. S jedne strane ljudi ne poznaju Isusa Krista i njegov život, a s druge ne poštuju njegov nauk i sveopće vrednote. Zbog posljedica te neukosti u mladima se rađa nesposobnost shvaćanja povijesti, ne osjećaju se baštinicima te tradicije koja je oblikovala društveni, kulturni i umjetnički život u Europi. Crkva pokušava prema papinim riječima odgovoriti na te teške i zahtjevne izazove u nadolazećim godinama novom evangelizacijom. Sveta Stolica je s oduševljenjem pozdravila povijesnu odluku Opće skupštine Organizacije Ujedinjenih naroda da Palestina postane član ove svjetske organizacije kao stalni promatrač. No, Sveta Stolica smatra da to nije dosta za rješenje problema. Potrebno je omogućiti Palestincima da napokon dobiju vlastitu državu. Ovu odluku valja uokviriti u pokušaje postizanja konačnog rješenja predviđenom 181. rezolucijom Ujedinjenih naroda još iz 1947. godine, a to je osnivanje dviju država, dok je Izrael odavna osnovan, Palestina čeka već 65 godina. Svoje je zadovoljstvo očitovao jeruzalemski patrijarh Huat Tual
primijetivši kako su međunarodna zajednica i državni poglavari napokon skupili odvažnost i odlučili po savjesti, te nisu popustili pred pritiscima Izraela i Sjedinjenih Američkih Država. Znanstvenim simpozijem posvećenom životu i radu splitsko-makarskog nadbiskupa Frane Franića u Splitu i Kaštelima obilježena je 100. obljetnica njegova rođenja. Važnost i utjecaj monsinjora Franića za crkvu teškom i kompleksnom vremenu rasvijetilo je čak 27 predavača. Simpozij su organizirali Splitsko-makarska nadbiskupija, Katolički bogoslovni fakultet, Sveučilište u Splitu i grad Kaštela. Nadbiskup Frane Franić ostavio je dubok trag u povijesti Splitsko-makarske nadbiskupije. Njegovi suvremenici, koji ga i danas pamte, sjećaju ga se kao osob bogatih talenata i različitih uloga. Ja bih ga vidio da je bio čuvar tradicije staroga, ali istovremeno pionir otvorenosti i novosti. I njegovo gesto bilo je pobjeda svetih. Ono se donekle ostvarilo već ovdje na zemlji, sa Slobodom Hrvatskom. On je širio koncilske ideje, osobito obnovu liturgije, katehezu, svačanja i gledišta, ako hoćete, i prema drugim religijama, ideologijama i svačanjima. U tom smislu je snažno se otvorio i prema našem društvu. Jedna od uloga koja se pamti je sudjelovanje na drugom Vatikanskom saboru u Rimu. Pripremao ga je, napisao za sabor čak 18 usmenih govora, sudjelovao u zasjedanju te bio član komisije za vjeru i moral. Raspravljao je o različitim temama, dao je svoj prinos najviše o temi o crkvi, o specijalnim problemima odnosa između kolegija biskupa i pape i o pitanju objave i predaje. Sigurnost crkve i vjere, temeljna poruka evanđelja, nadbiskupu Franiću uvijek je bila na prvome mjestu. Kao mladi biskup zabranio je takozvana svećenička društva, tvorevinu komunističkog sustava organiziranu kako bi se crkvu rušilo, a ne pomoglo joj. U tom smislu je bio vrlo oštar i prema režimu i prema svećenicima koji su u početku prihvatili tu ideju. Međutim, s koncilom, malo prije što smo spomenuli, on shvaća da moramo otvoriti široke odnose, široke dijaloge sa svim ljudima. Nadbiskup Franić bio je doktor teologije, znao je važnost komunikacije. 1953. godine obnovio je biskupski vjesnik. Također je 1966. osnovao crkvu u svijetu. Sve je to išlo u tom komunikativnom odnosu. Jedan od nadbiskupovih najbližih suradnika, monsinjora Franića, dobro pamti. On je bio neobično veliki radnik. Kod njega se nije stalo, niti se moglo stajati. On je mene, a i sve druge koji su tu radili u kancelariji, zaduživao svaki dan novim zaduženjima. Bio je ipak jako razuman, poštivao nas je. Poštovali su i njega, i vjernici, i svećenici. Upravo je zato organiziran simpozij s toliko predavača koji su o monsinjoru Frani Franiću govorili sa svih aspekata. Godinama nakon njegove smrti još je živa potreba da se o njemu govori, da se cjelovita veličina nadbiskupa Franića rasvijetli. Diljem Hrvatske nastavljaju se tribine o neprihvatljivim tezama u novom programu zdravstvenog odgoja koji se od ove godine provodi u osnovnim i srednjim školama. Šibenski biskup Ante Ivas apelirao je na sve roditelje i odgovorne građane da učine sve kako bi se obustavila provedba ovakvog programa zdravstvenog odgoja. Ne povlačite se u sebe, izađite i dignite svoj glas jer su u pitanju naša ljudska i ustavna pa i vjerska prava, poručio je biskup Ivas. A svoj su glas zbog nepravne procedure uvođenja ovakvog programa u školski kurikulum, korištenje neznanstvene literature pri izradi programa, kršenje ustavnog prava roditelja na izbor odgoja, te nametanje rodne ideologije bez mogućnosti izbora, digli i mladi okupljeni oko skaca. Inicijativa mladih građana pod nazivom Nepomirajni odlučila je ne šutjeti i ne mirovati u vremenu kada događaji u našem društvu zahtijevaju nužne promjene. Prvu akciju usmjerili su na nemirenje s uvođenjem predloženog zdravstvenog odgoja u hrvatske škole. Organiziraju prosvjed pod nazivom Ne dirajte im djetinjstvo. To je mirni prosvjed
igračaka iz našeg djetinjstva koje će diljem Hrvatske, trenutno je aktivno 13 gradova u pripremanju prosvjeda, znači pripremati mirni prosvjed u kojem će igračke same govoriti o tome što mi podrazumijevamo kao djetinjstvo i kako želimo da se očuva ista ta stvar, odnosno da se ne zadire u nju zbog trenutno nametnute ideologije. Smatraju kako ne traže ništa više i ništa manje za današnju djecu od onoga što su oni imali. A trenutačno nametnut zdravstveni odgoj svim hrvatskim školarcima nasilno narušava miran i prirodan tijek odrastanja i nepovratno oduzima najvažnije razdoblje života svakog čovjeka. Prosvjed je organiziran 5.12. Tada bi 6.12. djeci uljepšali blagdan Svetog Nikole. Tako da ćemo igračke podijeliti po dječjim domovima, domovima sa nezbrinutom djecom, djecom s posebnim potrebama. Pozvani su svi da donesu svoje igračke i tako pokažu kako žele očuvati hrvatsko djetinjstvo. Pridružite se mladima u njihovim iskrenim nastojanjima da obrane djetinjstvo 5. prosinca od 15 do 18 sati. Izabrano je novo vodstvo Udruge za vjersku slobodu u Republici Hrvatskoj. Novi predsjednik imam Zagrebačke džamije, profesor Mirza Mešić, umjesto dosadašnjeg doktora Slobodana Langa. Ljiljana Matković-Vlašić ostala je predsjednicom upravnog odbora, a dugogodišnjeg tajnika Velimira Šuberta naslijedio je Dragutin Matak, predavač na Adventističkom teološkom fakultetu. Evo pregleda ostalih vijesti. Ordinarijat Splitsko-Makarske nadbiskupije objavio je priopćenje kojim javnost želi upoznati s kanonskim statusom svećenika Don Ivana Grubišića. Kongregacija za kler u Rimu pismom od 5. lipnja ove godine izražava žaljenje zbog Don Ivanove otvorene i tvrdokorne neposlušnosti crkvenim zakonima i vlastitom ordinarijatu, preuzevši mjesto zastupnika u Hrvatskom saboru. Kongregacija upozorava velečasnog Grubišića da će u slučaju ustrajnosti u neposluhu biti podvrgnut drugim kanonskim kaznama, ne isključujući otpuštanje iz kleričkog staleža. Na poziv Splitsko-Makarskog nadbiskupa u Splitu su 23. lipnja susreli nadbiskup Marin Barišić i Don Ivan Grubišić. Tom prigodom svećeni Grubišić bio je upoznat s pismom Kongregacije za kler, a nadbiskup Barišić ponovno ga je zamolio da se odrekne svakog javnog političkog djelovanja kako bi se mogao vratiti obnašanju svećeničkih dužnosti. Djelatnici u stranačkom i političkom životu s područja Đakovačko-Osječke nadbiskupije na KBF-u u Đakovu promišljali su o nezaposlenosti u seoskim i gradskim sredinama na području Slavonije i Baranje te mogućnostima otvaranja radnih mjesta. Nadbiskup Marin Strakić istaknuo je da već 30 godina slušamo kako će sljedeća godina biti još gora. Očekuje se nova ploča, a tu novu ploču nikako da čujemo, rekao je Strakić. Kod parlamentarnih ili lokalnih izbora slušali smo velika obećanja. Jedno od njih je i 250.000 novih radnih mjesta, što se pretvorilo u nešto posve drugo, s negativnim predznakom, prisjetio se nadbiskup. Ističući zabrinutost, rekao je da nedopustivo sjediti skrštenih ruku i čekati da netko nešto učini, već da valja djelovati ne samo na najvišoj razini, nego i lokalnoj. U Križevcima je četvrtu godinu zaredom održan susret Hrvatskoga duhovnog književnog stvaralaštva Stjepan Krančić. Manifestacija se održava u čast križevačkog župnika na glasu svetosti Stjepana Krančića. Zanimanje za duhovno književno stvaralaštvo svake godine sve veće. Ove godine imamo ne samo autore iz Hrvatske, nego iz Bosne i Hercegovine, Njemačke i Švicarske. Na natječaj se javilo 135 autora s 205 radova u žanrovima poezije, kratke priče, monodrame, putopisa i eseja. S tim da moram reći da kvaliteta radova iz godine u godinu je sve veća. Uz prigodan program proglašeni su i nagrađeni najuspješniji radovi. Neki od njih javno su izvedeni, neki nagrađeni, a dio je objavljen i u zborniku Duga vjere. Svećanost Hrvatske duhovne književne riječi ove godine posvećena godini vjere. Priprema se i dječji Krančić, na kojem će biti predstavljeno duhovno književno stvaralaštvo djece i mladih. U Splitu je održano prvo hrvatsko predstavljanje nove knjige Pape Benedikta XVI. Djetinjstvo Isusovo. Ovim dijelom završena je trilogija i zaokruženo kapitalno djelo poznatije kao Isus iz Nazareta. Autor je u ovom slučaju univerzalni mislilac, a ne papa. Ne teži dati odgovore na sva pitanja, već ih postavlja, uvlačeći čitatelja u veliki misteri čovjeka Boga. Želi nas upitati i sebe pita, je li ovo što nam evanđelja donose, je li to stvarna povijest
jesu li događaji koji su se dogodili, ili je to meditativna jedna dimenzija koja je pretvorena oblik povijesti. Papa nas želi dovesti do svog uvjerenja da je ovo stvarna povijest, ali teološki osmišljena. Hrvatsko izdanje, inače deveto u svijetu, prošlog je tjedna predstavljeno u Vatikanu. Tiskano je u 5000 primjeraka. Sa ukupnom nakladom od preko milijun primjeraka i sa najavom i otkupljenim autorskim pravima, koja će u sljedećim danima, svakako do Božića, biti objavljena u čak 72 zemlje. Knjiga Djetinjstvo Isusovo bez sumnje će obilježiti svjetsku nakladničku scenu u ovoj godini. Ima li boljeg načina da se u vrijeme božićnog darivanja izbjegne zamka materijalizma i prijatelju daruje dašak duhovnosti? Don Vidoje Maslač i Trebinsko-Mrkanska biskupija od 1795. do 1862. knjiga je Don Milenka Krešića, koji je objavio u povodu 150. obljetnice smrti ovog znamenitog svećenika. O ulozi Don Vidoja, o očuvanju vjere i razvoju župa Trebinske biskupije u teško vrijeme kada su ti krajevi bili pod turskom vlašću, na predstavljanju su govorili biskup Mostarsko-Duvenski i apostolski upravitelj Trebinsko-Mrkanski Ratko Perić i dubrovački biskup Mate Uzinić, koji je naglasio da bez obzira na sve poteškoće i povijesne okolnosti veze dubrovačke biskupije i Trebinske čvrste su i neraskidive, no posljednji rat ipak je unio promjene, pa se nameće pitanje nad kojim se vrijedi zamisliti. Zašto se u posljednjih 20 godina dogodio među našim mjesnim crkvama tako velik raskorak koji s jedne strane spriječava nas koji smo u materijalno boljem stanju da pomognemo materijalni opstanak Hrvata i katolika u Trebinsko-Mrkanjskoj biskupiji, što se ne bi smjelo i trebalo događati privlačenjem preostalog stanovništva u Dubrovnik i na dubrovačko područje, nego u pomaganje tom stanovništvu i vjernicima te biskupije da ostanu na svojim ognjištima. Također, kako su nekad dubrovački svećenici odlazili u Trebinsko-Mrkansku biskupiju, tako bi sad ta biskupija, bogata mladim zvanjima, mogla dati i pokojeg svećenika dubrovačkoj biskupiji. Upravo iz života Don Vidoja i načina na koji je čuvao i gradio vjeru u povijesno prijelomno vrijeme, može se i danas mnogo toga naučiti iz mudrosti njegova poslanja. Knjiga je razdijeljena u dva dijela. Upravo mi je govor o Trebinskoj biskupiji kroz 70. godina 19. stoljeća, zatim o Don Vidoju kao svećeniku, kapelanu, župniku i generalnom vikaru, graditelju, čovjeku koji se brinuo za župe i svećenike, misionare, Isusovce i Franjevce, te za pomladak Trebinske biskupije, za odnose s turskim vlastima, za početke osnovne škole u Prenju. A u drugom dijelu nalazi se 30 pisama i dokumenata iz arhiva u Mostaru, Beču, Dubrovniku, Vatikanu i Istanbulu, iz kojih se može rekonstruirati sva borba Don Maslača kao i svećenstva Trebinske biskupije za očuvanje vjere. Izbor dokumenata iz toga vremena iz kojih se može lako iščitati način život običnog čovjeka na tome prostoru u to vrijeme. A kako se živjelo, svjedoči izbornik Mučeništvo Marka Milanovića, hercegovačkog mladića kojem je glava odrubljena jer nije htio zanijekati svoju vjeru, također predstavljen ovom prigodom u Dubrovniku. Večeras u crkvi Svetog Filipa i Jakova u Vukovaru u 17 sati počinju vukovarske adventske svečanosti pod geslom Vukovaru svjetlo baštine, koje će trajati do 23. prosinca. A već 6. godinu u vrijeme adventa Udruga hrvatskih katoličkih medicinskih sestara i tehničara uz pomoć grada i županije organizira humanitarnu akciju Vukovaru za dar. Akcija je trajala cijeli tjedan, a vrhunac je bio jučer na Narodnome trgu. Ujedinjeni uvijek kada treba pomoći, Zadrani su i ovog puta preplavili središnji gradski trg. Ovo je zaista divna akcija, za svaku pohvalu, da Vukovar zna da smo uz njega. A to mi predstavlja jedno zadovoljstvo da čovjeka čini drugom dobro, da je onda i njemu dobro. Bolje dati ljudima novce kojima treba bez veze u kafiću staviti. Svatko je na svoj način nastojao poslati barem malo radosti u domove Vukovaraca u potrebi. Svake godine nosimo pakete i radujemo se zaista. Svake godine igračke, robice, slatkiše i
ponešto još? Uvijek, koliko god mogu. Ja sam mirovini, ali koliko je ta mirovina, ja uvijek izdvojim jednu svotu za Vukovar. Drago mi sam dio ovoga zato što znam da nekim dijelom mogu pomoći. Cijeli protekli tjedan zadarski učenici prikupljali su osnovne prehrambene i higijenske potrepštine. Mališani u vrtićima izrađivali su božićne ukrase za humanitarnu prodaju. Ovo je stvarno, mislim, stvarno veliki Božji dar, ja to ne mogu izgovoriti riječima, koliko sam presretna što nam Bog ovo blagosilje, ovo je očiti dokaz, trebamo nastaviti dalje. U ponedjeljak rano ujutro uputit će se iz Zadra konvoj s humanitarnom pomoći, noseći prije svega gradu heroju veliko srce Zadrana. Kapitalni zbornik Franjevački izvori u izdanju Vijeća Franjevačkih zajednica Hrvatske i Bosne i Hercegovine čije su pripreme trajale 4 godine, ugledao je svjetlo dana. U ovoj svojevrsnoj Franjevačkoj Bibliji, na više od 2200 stranica, prvi puta na hrvatskom jeziku, na jednom mjestu objavljeni su ključni dokumenti na kojima je utemeljeno 8 stoljeća povijesti Franjevaca na tlu Hrvatske i Bosne i Hercegovine. A u Bosni i Hercegovini već 2 desetljeća uspješno surađuju humanitarno-karitativne organizacije. Koordinacija humanitarno-karitativnih organizacija 4 vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini primjer je kako ljudi različitih nacionalnosti i svjetonazora mogu raditi zajedno, kako u ratu, tako i u miru. Ništa ne bi mogli raditi sami da nije bilo i ostalih, i upravo su ove 4 vjerski bazirane organizacije pokazale i dokazale da se itekako može zajedno raditi i da je jedini uspjeh u tome kad radite zajedno. Sve veći i veći broj građana koji puca na vrata ovih humanitarnih organizacija, a nažalost država Bosne i Hercegovina od najvećeg nivoa do nivoa opština nemaju izrađene socijalne projekte. Veliki je problem u Bosni i Hercegovini to što humanitarne organizacije nisu oslobođene plaćanja poreza na donacije. To znatno otežava njihov rad. Mi često imamo vrlo vrijedne donacije izvana na koje trebamo platiti PDV, bilo da se radi o materijalu, raznim aparatima, i tu ćemo zajednički kao 4 organizacije raditi, lobirati da se neke stvari u zakonima promijene. Ljudi opet imaju, to su već stari, većinom stari ljudi imaju potrebe i za hranom i pakete, očekuju našu medicinsku kroz lijekove, kroz plaćanje nekih komunalnih usluga, kako treba i operacija. Naravno, rad ovih humanitarnih organizacija ne bi bio moguć bez volontera. Iako su prihvaćeni entitetski zakoni o volontiranju, na razini Bosne i Hercegovine takvog zakona nema. Ja sam evo već kroz 10 godina stekla jako dobro iskustvo kroz volontirski rad, a s obzirom da studiram socijalni rad, i to će mi jako dobro doći, dakle, u mojoj budućnosti prilikom zaposlenja. Jer tako će joj se stečeno iskustvo prihvatiti kao minuli rad. S takvim problemima nije se susretao volonter iz Italije. On je u Bosni i Hercegovini već 2 godine. Ja radim za Caritas BKB, imamo puno projekata i generalno pomažemo ljudima koji trebaju nešto, su siromasni. Kada govorimo o prednostima različitosti u Bosni i Hercegovini i suživotu u njoj, onda uz ostalo pričamo priču i o 2 desetljeća rada Koordinacijskog odbora humanitarno-karitativnih organizacija 4 vjerskih zajednica. Katolički dječji vrtić Eden jučer je obilježio 20. obljetnicu postojanja. Započevši pod granatama u Domovinskom ratu 1992. nastavljući u Slobodnoj Hrvatskoj istim neoslabljenim žarom, kroz vrtić je prošlo više od 2000 djece. Mališani Vinkovačkog dječjeg vrtića Eden ovih dana željno iščekuju Svetoga Nikolu. U kutku za dobra djela vlada poprilična gužva. Broje se slatkiši, jer koliko ih ima u čarapi, toliko su puta bili dobri. Jedan bonbon za jedno dobro djelo. Kad se lijepo igramo, kad nešto dobro napravimo i kad postavimo samo i kad lijepo srećemo tete i kad kažemo hvala. U drugom dijelu prostorije vrijedne ruke stvaraju prava umjetnička djela, a u radionici iz engleskog jezika vježbaju se prigodne blagdanske pjesme. Poseban program u vjerskom odgoju je onaj po Montessori pedagogiji. Kateheza se odvija u posebno pripremljenoj prostoriji, atriju. Kaže, tu se susreću sa Bogom,
tu je njihovo središte Božje ljubavi i tu imaju osobni kontakt s Bogom. U atriju se nalaze prikladno opremljeni kutići. Kutić za svetu misu, krštenje, za molitvu i drugi. Sve mi je to nešto novo, jer oni sve to vide u crkvi, sve što veliko je, veliko vide u crkvi, a ovdje sve to mogu uzeti u svoje ruke, dodirnuti, evo recimo konkretno svetohranište. Oni ga znači i otvore, pogledaju to vječno svjetlo, pogledaju cibori, otvore. Znači u tom ciboriju nemaju hostije, ali oni znaju da se u njemu nalaze hostije. Vrtić Eden ove godine slavi veliku okruglu obljetnicu. Na 20. rođendan zasladit će se ovom velikom tortom. Od te davne godine, 22. godine, uz blagoslov i dopuštenje tadašnjega biskupa Monsignora Čirila Kosa, župnik Velčasni Petar Čoruka je evo, osnovao ovaj katolički dječji vrtić Eden. Jedan od najvećih vinkovačkih vjerskih i privatnih vrtića godinama su financira grad. Stvarno moram reći da smo izuzetno i zadovoljni i obrazovanjem i odgojem djece i uvjetima u kojima ovaj vrtić radi. Stvarno na zadovoljstvo evo, svih Vinkovčana i zato i ne čudi da je ovo vrtić koji je uvijek popunjen, u kojem postoji, mora postati lista čekanja. Svi žele zapravo ovaj vrtić, bez obzira što ih u Vinkovci imamo više od 12. U vrtiću je trenutno 160 djece o kojima se brinu educirani odgajatelji. Misija im je očuvati Božje vrijednosti u djeci, odgojiti mlade koji će svojim primjerom i životom pomoći da svijet oko nas postane jedno bolje mjesto. Djela dobročinstva donose nadu i mir tamo gdje mnogi, posebno djeca, trpe najgore oblike siromaštva, nasilja i nepravde. Donosimo priču o Marijinim obrocima, pokretu koji pokušava spriječiti siromaštvo i nahraniti svako dijete koje gladuje. Jeste li znali da danas više ljudi umire od bolesti koje su povezane s glađu nego od side, malarije i tuberkuloze zajedno? Nevjerojatno je da je glad i dalje najveća prijetnja zdravlju i da svake godine ubije milijune djece. Ideja Marijinih obroka je jednostavna, dati jedan obrok na dan najsiromašnijoj djeci svijeta na mjestu obrazovanja u školi. Što znači, pokušate dijete motivirati da se obrazuje i tako zatvarate krug gladi. A taj jedan obrok nastojite i radite tako da uključite kompletnu lokalnu zajednicu, a tako obrok postaje jeftiniji. Duša Marijinih obroka su volonteri, kako u školskim kuhinjama gdje volontira velik broj roditelja, tako i u mjestima prikupljanja sredstava i organiziranja pomoći. U Hrvatskoj je projekt zaživio 2009. Dio je međunarodnog projekta Mary's Meals, koji je 2002. počeo Magnus McFarren Barrow, jedan od osnivača humanitarne organizacije Scottish International Relief, koja je u teškim vremenima rata pomagala Hrvatskoj. Danas Marijini obroci osiguravaju svakodnevne obroke za više od 700.000 djece u zemljama diljem Afrike, Azije, Europe, Južne Amerike i Kariba. Prosječna cijena je 94 kune za jedan obrok jednom djetetu tijekom cijele godine, da ne bude gladno i da dakle može ići u školu. Većina roditelja djece koja primaju Marijine obroke nema niti 5 ili 6 kuna dnevno da bi prehranila svoje dijete ili cijelu svoju obitelj. Mi svi znamo da ćemo, da sutra imamo topao krevet, da imamo hranu, da ćemo otići na faks, kasnije se družiti s prijateljima i takve stvari jednostavno mi njih shvaćamo kao nešto što se podrazumijeva, a njima je to sve privilegija. Mislim da stvarno nije pošteno da nekome obrok bude privilegija. Kako bi potaknuli djecu i mlade na volontiranje i podigli svijest o potrebama u društvu i izvan njihove zajednice, prošle godine u školama su organizirali projekt Ruksak. Prikupljane su rabljene školske torbe s najosnovnijim školskim priborom i higijenskim potrepštinama za djecu u Malaviju. Prikupljeno je preko 4200 ruksaka, važno je reći. Većini te djece je to zapravo jedini dar koji će u životu dobiti. Zato se vesele s njima i njihovi bližnji, njihovi roditelji, jer u svakoj torbi se nađe za svakoga ponešto. Ako ne možete nahraniti stotinu ljudi, nahranite jednog čovjeka, poručila je svijetu blažena majka Terezija. Putem Marijinih obroka Hrvatska danas hrani 6.500 djece. Poštujući dostojanstvo svakog čovjeka i obiteljskog života, dobročinitelji ovog projekta graditelji su nove, humanije budućnosti za sve. 6. prosinca u Nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici bit će organizirana Večer Marijinih obroka, kako bi se zainteresirani mogli upoznati s udrugom i njihovim projektima.
Advent, novi hrvatski početak. Tema emisije Riječ i život urednika Nene Kužine u srijedu u 14:55 na Prvom programu. Stigli smo do kraja emisije. Do sljedećeg susreta, neka vas prate, mir i dobro.